Smo i premijera Plenkovića danas na Vladi i ministar Medved sutra će razgovarati sa optuženim pilotima. Hoćete li vi možda sudjelovati na tom sastanku i koja je zapravo njima poruka u ovom trenutku? Pa evo, prije svega nadovezao bi se na izjave predsjednika Vlade. Dakle, sutra će biti sastanak sa pilotima gdje ćemo ministar hrvatskih branitelja i ja razgovarati sa njima. I ja sam u nekoliko navrata, ali evo i sada mogu poručiti pilotima da mogu biti mirni i to iz nekoliko razloga. Prije svega mogu biti mirni jer će Republika Hrvatska dati svu pravnu podršku njima u ovome trenutku. Isto tako mogu biti mirni jer će Republika Hrvatska spriječiti, odnosno istaknuti prigovor i time spriječiti izdavanje međunarodne tjeralice ako do te tjeralice dođe, ako Republika Srbija pokrene taj postupak. I isto tako mogu biti mirni jer imaju čistu savjest. Dakle, čistu savjest za ono što su radili u Domovinskom ratu. Domovinski rat je bio obrambeni rat, dakle, to je potvrđeno i u Haškom sudu. Dakle, obranjena je oslobođena Republika Hrvatska i na tome smo i mi vječno zahvalni. Tako da u tom smjeru ćemo ići sutra u razgovoru sa njima. Naravno, izložit ćemo određene činjenice, određene prijedloge daljnjih aktivnosti i evo, to bih ostavio zapravo nekakvu taktiku i nekakve činjenice, informacije bih ostavio za sutra za sastanak. Izjavu jučerašnju predsjednika Milanovića da po toj nekoj logici bi mi mogli dignuti optužnicu protiv Aleksandra Vučića. Možete li to zamisliti? Pa prije svega mislim da se Republika Srbija mora suočiti sa prošlošću. Ja bih samo podsjetio na jedan datum, to je 3. svibnja 1992. godine kada je jednom napadu na Slavonski Brod ubijeno 27 djece. Dakle, tu su brojni zločini počinjeni na području Republike Hrvatske i Srbija se mora suočiti s tim, ali brojnim drugim zločinima. Prije svega, ako i želi ući u Europsku uniju, mora imati funkcionalni pravni sustav, pravni poredak, a na ovim primjerima i na ovome postupku koji vode protiv pilota zapravo pokazuju da imaju jedan disfunkcionalni pravni sustav i tu se ne može drugačije nego zaključiti da je riječ o politički motiviranom i montiranom procesu i zapravo s tom činjenicom i s obzirom na to ćemo se mi odnositi prema ovoj konkretnoj situaciji. Tako da točno se zna koja je zapravo uloga bila gospodina Vučića tijekom Domovinskog rata, kakvu je huškačku politiku provodio. U Republici Hrvatskoj postoje neovisna tijela, državno odvjetništvo je neovisno tijelo, za razliku od tužiteljstva u Srbiji gdje vidimo da oni reagiraju na inicijative od strane njihovih političara, tako da bi zapravo prepustio takve odluke neovisnim tijelima. Pa čujte, to je, kao što sam i rekao, dakle, hrvatski pravni poredak je stabilan, dakle, mi smo dio Europske unije, postoje neovisna tijela koje postupaju u takvim situacijama. Podsjetio bih da je prije par godina i vođen određeni postupak i određeni iskazi su bili vezano za zločine na Glini, pa bih prepustio državnom odvjetništvu da oni postupaju u konkretnim situacijama kada utvrde da postoje elementi kaznenih djela. U Gospiću i izjave općinske državne odvjetnice koja je rekla da kud bismo stigli kada bismo pritvarali sve obiteljske nasilnike, kako ocjenjujete? Pa prije svega evo najoštrije osuđujem nasilje u obitelji, dakle nasilje u Gospiću i ovaj događaj koji se dogodio. Dakle, mi nećemo i ne možemo tolerirati nasilje. Istaknuo bih zapravo da smo kao Vlada i kao Ministarstvo pravosuđa i uprave učinili puno toga u dijelu izmjene normativnog okvira koji se odnosi na nasilje u obitelji. Izmijenili smo kazneni zakon, zakon o zaštiti nasilja u obitelji, postrožili smo kazne, povećali smo broj sigurnosnih mjera, uveli smo pojam bliske osobe, tako da što se tiče toga zakonodavni okvir je po mom mišljenju adekvatan. Naravno, možemo raditi na njegovome unapređenju i tu komuniciramo i sa organizacijama civilnog društva koje smo uključili prilikom izrade i izmjene zakona i to ćemo učiniti i u budućnosti. Istaknuo bih još i mrežu podrške žrtvama i svjedocima koju imamo u 24 sata dnevno i zapravo omogućavamo žrtvama pomoć u takvim situacijama, a isto tako osvrnuo bih se i na izjave državne odvjetnice. Dakle, ističem da je to neprimjerena izjava.
Tu se pokušava imputirati da su zatvori puni, pa da iz tog razloga nije primjereno predlagati, odnosno izricati istražni zatvor. Tu oštro demantiram takvu izjavu, takve teze u koje su u javnosti. Dakle, mjesta u zatvorima ima. Dakle, otprilike je 60% zatvorenika su istražni zatvorenici, tako da kada postoji opasnost da neka osoba može utjecati ili da može naštetiti nečijem životu ili zdravlju, dakle, tu svakako očekujemo od državnih odvjetnika i sudaca da izriču istražni zatvor, no u svakom konkretnom slučaju na njima je da odlučuju i procjenjuju da li treba i predlagati ili izricati istražni zatvor. U tijeku je nadzor, ne znam, je li završeno višeg županijskog državnog odvjetništva? Pa u tijeku je nadzor, evo ja očekujem danas ili sutra izvješće o provedenom nadzoru. Međutim, ako ovo što kažete mjesta u zatvorima ima, je li onda problem te općenitog stava u društvu da je to obiteljsko nasilje to nešto što se može tolerirati i što se svakodnevno događa, pa onda bolje da ga pusti? Pa, apsolutno se ne može tolerirati i mi smo tu kao vlada prošle godine jasno pokazali sa izmjenama kaznenog zakona, izmjena zakona zaštite od nasilja obitelji i brojnim drugim aktivnostima da nećemo tolerirati nasilje obitelji, da je to za nas apsolutno neprihvatljivo i dalje ćemo raditi na tome. I evo, mogu najaviti i skorašnji sastanak i sa organizacijama civilnog društva s kojima smo komunicirali prilikom izrade izmjene zakona. Jačat ćemo mrežu podrške žrtvama i svjedocima. Osnovali smo i obiteljski odjel, iako nisu vezani za ovu konkretnu problematiku, ali radimo u tom smjeru, tako da evo, očekujem. Ali čini se da ova niža razina ipak ne funkcionira, ne prihvaća taj model i dalje se događaju ovakve stvari. Pa ja bih samo istaknuo da smo mi izmjenama Zakona o državnom odvjetništvu i Zakona o sudovima povećali broj edukacija za državne odvjetnike i suce. I ja kao član Upravnog vijeća Pravosudne akademije ću inzistirati na tome da se pojača broj sati edukacije državne odvjetnika i sudaca koji se odnosi na zaštitu od nasilja obitelji. Dakle, mislim da u ovom konkretnom slučaju kao građanin mogu istaknuti da nije bilo razloga da se osobi ne izreče, odnosno da se ne predloži istražni zatvor. Očekujete stoga onda da općinska državna odvjetnica snosi odgovornost? Pa vidjet ćemo u izvješću koje evo očekujemo danas sutra. Hvala.